Pozdrav svima. Evo mala kontrola kako se naše društvo u Panju pripremilo za zimu. Vidimo solidan je vijenac tu meda složeno. Legla još uvijek ima. Izgradilo je praktično do samog dna. Vidljivo je to bilo da je pčela već dolje na otvoru intenzivnije prisutna i stražarla. Pogledamo drugu stranu. Mali pogled unutra. Kako to izgleda. Vijenci su solidni. Znači na 4 ovakva okvira. Nadam se da će društvo uspjeti prezimiti. Vidimo zadnji krug legla gdje će biti klupko. Vijenac od praktično 20 cm. Istina uzak, ali mislim da će biti dostatan. Idemo to lijepo se vratiti. Društvo je isto malo prihranjeno. Sa jedno 2 litre sirupa. U dva navrata po litra. I evo ga. Znači, ovdje je njihov ulaz. Ovdje ću morati staviti nešto protiv miševa. Da se ne desi da uđe unutra, pa napravi nered. Evo ga. Pozdrav.